Koje je idealno vrijeme da krenete trening sa vašim psom? Evo ja kažem da je to tačno onaj dan kada pas dođe kući. Sad ću vam reći zašto. Uglavnom, onog dana kada pas dođe kući, ljudi rade osnovne greške. Daju psu previše slobode. Sad u zavisnosti od toga da li je pas u kući ili da li je pas u boksu, napolju ili u dvorištu, tako i dalje, tako se počnu i dešavati te greške. Naprimjer, ako je pas u dvorištu, ljudi ga puste da bude non stop u dvorištu, onda u zavisnosti od karaktera psa, pas počne da razvija loše navike. Ili počne da kopa rupe, raznosi obuću, počne da vas grize za nogavice ako je karakteran pas, ako je dominantan i tako dalje i tako dalje. Ili ako je pas plašljiv, ako ga ostavite samo tako, ne napravite mu neki njegov brlog, takozvani boks ili tako gdje on ima svoju sigurnost, onda pas počne razvijati strahove. Isto vam je tako ako ostavite psa u kući. Kada kažu nije humano da pas bude u transporteru, pa taj transporter je pravljen za pse, neko je to napravio, to ima razlog. Ako date psu slobodu da ide po kući, pa počet će da vam grize namještaj, da vrši nuždu, pa naglo za nuždom se javlja nosto mirisa. Pa onda imate problema i problema dok to ne dovedete sve na svoje mjesto. Neki kažu da je idealno vrijeme da počne trening sa psom sa godinu dana. Ja kažem da je to također greška. Imate period od 4. do 6. 7. mjeseca kada psu okoštava vilica. Tada ga svrbi vilica i tada pas počne sve živo da grize. Opet u skladu sa svojim karakterom on razvija različite navike koje nisu u skladu sa vašim suživotom. Isto tako, poslije toga imate period puberteta kada se psi kao i djeca ponašaju ludo, pod navodnicima. I onda neko kaže, treba to pas sve da prevazići pa ću onda s njim da radim, on će tada brže da uči vježbe. Možda i hoće da brže uči vježbe, zato što je pas zreliji, ali psihička stabilnost nikad neće biti takva kao sa psom sa kojim krenete da radite na vreme. Znači, dokaz da je pas rob navika i da s njim radite pravu stvar kada pas dođe, jeste i to da imate pasa koji čitav svoj život odrastu na lancu. I on je tu uvijek veseo, zato što je to jedini svijet koji mu je vlasnik ponudio. Gdje si ti mažu? Ona je tek došla na dresuru, danas nam je prvi dan šetnje. Ne, ajde sjedi, sjedi, bravo, čekaj, budi dobra. Znači, ti psi koji su na lancu su dokaz da je pas rob navika. Naravno da pas ne treba da provede čitav život u boksu, pas ne treba da provede čitav život u transporteru, dovoljno je 3 mjeseca, na primjer, kad je pas u kući da stekne nove navike, da spava na svom mjestu. Kada je pas na polju, isto tako pas će steći nove navike, ali ne smijete da ga noću pustate dok pas ne napuni godinu dana. On je tek tada zreo da može da ostane noću, do tada je mlad, do tada je beba i jednostavno nije ni stekao sve dobre navike da bi ga mogli ostaviti noću, jer ko zna kakve osobine može da razvije noću, može da razvije i strahove koji će da utiču na njegov karakter. Vi to nikada ne znate. Znači, odgajanje psa u suštini je kompleksno. Ima svoj proces kako se to radi, ali kada to poredite sa ljudima, sa djecom, onda shvatite da je to jednostavan i prirodan proces. I onda to sve tako kreće. Znači, najbolje vrijeme da počnete raditi sa svojim psom jeste prvi dan kada vam pas dođe kući, tada krećete da radite i tada u budućnosti možete da očekujete od toga psa da imate psihičku stabilnost, da imate prave navike i da imate skladan suživot za čitav svoj život. Eto toliko. Pozdrav.